Joj, ne volim, nisam se, novinari svi me znate, i kad se to događalo prije godinu dana, da nikad nisam htio po nikome ružnu riječ reći za bilo koga. Ko je otišao, odlazili su i od Karoline Vidović Krišto, od gospodina Vrkljana, od ovih, vidjeli ste svi gdje su odlazili, šta su odlazili i šta, gdje su danas. Gospođu Vesnu Vučemilović i hrvatske suvereniste koji su u statističkoj grešci ispod 1%, stvarno nemam namjeru komentirati, mislim da nije vrijedno komentara, a kad se već nabacuje imenima pjevača i kad stavlja te pjevače, pogotovo srpske, pa ja mogu za nju reći da je ona, na primjer, Vesna Zmijanac. Ako već hoće da se lijepimo etikete pjevača. Prema tome, ali mislim da je to stvarno ispod svake razine, nisam nikad komentirao, niko pljuvo po nekome, pa ni po vladajućima, neću ni po Vesni Vučemilović, niti po tim ljudima koji su otišli iz Domovinskog pokreta. Sretno im bilo i svako im dobro u životu.